početak kampanje vaše? Evo, danas smo došli ovdje, Kraljevski grad, Knin, ovdje gdje su se koplja lomila i ovdje, ja volim reći, na 5.8.95. gdje je četničkoj zmiji glava otkinuta. Ovdje se stvorila Hrvatska država, ovo je simbol pobjede i mi smo ovdje, ja i general Glasnović, koji je jedan vrhunski vojskovođa u Domovinskom ratu, bio i moja malenkost, koji sam vodio isto brigadu i bojne. Mi smo ovdje 5.8. isto ušli u ovaj Kraljevski grad i danas nam je čast sa ovoga mjesta obratiti se hrvatskom puku da vide da pravaši 91. kad su drugi bježali i kalkulirali, mi smo stali na branik domovine, ustrojili se i među prvim krenuli za stvaranje Hrvatske države. Zato smo i došli ovdje reći da pravaši će i danas u ovom turbulentnom vremenu dati svoj obol, iskorigirati ono sve što ne valja, a puno toga ne valja, i pošto vidimo ovu puzajuću demokraciju, sve što se ovdje po ovim strankama javlja i šta oni sve obećavaju na podlogi laži, pravaši nikad nisu lagali, nisu nikada obstruirali niti gospodarstvo, niti ustroj Hrvatske države. Ja sam 42 godine gospodarstvenik u Hrvatskoj državi, to jest i u socijalizmu, u socijalističkoj Hrvatskoj, ali u Hrvatskoj državi i dan danas, i znam šta je gospodarstvo, gledajući danas da su 500.000 ljudi izašlo iz naše domovine, otišlo po svijetu, da ne mogu zaraditi kruh svoje obitelji, to je jedan apsurd, to je jedna nebriga od svih vlada do sada koje su bile, i pravaši će zasigurno dati svoj obol u Saboru na izmjeni dopunu zakona da se hrvatski narod bude svoj na svome i da i natalitet da bude veći, a da bude standard itekako da može, i gledat ćemo da vratimo sve naše koji su išli vani. Isto tako ću se referirati na našu iseljenu Hrvatsku koju imamo veliki potencijal vani, koji su ljudi dokazali i pokazali po svijetu da su veliki kapitalci koji bi mogli doći u našu Hrvatsku, u svoju domovinu, ali se opstruiraju preko svih institucija Hrvatske i ne daju da dođu, a nije to slučajno. Može koalirati ko vam odgovara, s kim ne biste nikad koalirali? Pa evo, ja ću ovdje u javnost reći da smo trebali ići koaliciju sa Domovinskim pokretom. Nažalost, mi smo tražili, u stvari mi smo tražili 9. izbornu jedinicu generala Glasnovića, koji ima svoj status, svoju težinu, primjer je drugima kakav treba biti jedan Hrvat kao i vojskovođa i koji daje smjernice za budućnost. Međutim, nisu nas htjeli uzeti, znači htjeli smo samo na prvo mjesto da bude 9. i tamo, ja mislim, u 5. i 3. mjesto. Oni su rekli nam da su oni ne mogu dati prvo mjesto i da su oni zaključili da mi ne možemo ići s njima. Mi smo se zahvalili na tome, međutim, mi idemo sa Hrvatsko bilo i sa Seljačkom strankom Zagorskom, da u 9. sa Hrvatskom bilo, s obzirom da nema ovdje Seljačke stranke, ta Zagorska. Uglavnom, nam je na prvom mjestu general Glasnović, na drugom mjestu je Žilić iz Škabrnje, to je prva žrtva u Škabrnji. Ja sam na trećem mjestu, ja se nadam, imamo jednog kapitalca isto u samoj politici, Luku Podruga, imamo žene onako kako treba biti zastupljene na listama. Smatramo da ćemo ovdje u 9. jedinici, i smatramo kao što je i Dalmacija cijela, ja mogu reći ovdje, jer znam stanovništvo, 80% pravaška opcija,
da ćemo polučiti dobar rezultat u najmanju ruku, da ovaj general, ja se nadam da će biti, pa i moja malenkost, ako Bog da, u Saboru.